Dobar vam večer i dobrodošli na treće zagrebačke večeri poezije. A kakav lapsus. Znači, idemo iz početka, izbrišite ovaj snimak. Dobar večer i dobrodošli na treći međunarodni pjesnički festival Zagreb na dlanu. Drago mi da smo se evo i ove godine okupili po treći puta. Ja sam nekako ovo zamislio da se družimo ko u prirodi pa da sjednemo na travu, ovo ono, ja vidim niko nema dobru volju, osim Bunića i još nekih. Ali eto, ovako ćemo onda izdržati junački jedno sat i pol vremena, ko se jako umori stvarno može sjest na travu. Ja vam stvarno želim dobrodošlicu. I ono što možda nekad zna biti dosadno, ali trebamo se nekako hvaliti, ovo je kraj zapravo sezone kulture snova. Mi to radimo kao kazalište 2017, 2018, 2019. Znači, od jesen je 2019-2020. Na kraju ove sezone, evo moje lijepe suradnice, voditeljice, će vam nešto pročitati o kulturi snova, tek ipak toliko da se malo hvalimo. Dobro večer svima, lijepo vas je vidjeti ovdje u velikom broju. Evo, za početak krenemo sa pohvalama pa ćemo nešto kratko reći o našoj kulturi snova. Kultura snova osnovana je 2011. godine u Zagrebu kao udruga za promicanje kulture. Trenutno broji 265 članova, što je vidljivo na našoj službenoj stranici. Udruga djeluje s ciljem promicanja slobodnog, kreativnog i kulturnog izražavanja, te promicanja vrijednosti građanskog društva. Kultura snova u djelokrugu svog nakladničkog programa izdaje knjige. U proteklih 6 godina izdali smo 195 raznih naslova, što pojedinačnih, a što zajedničkih zbirki od poezije, romana, kratkih priča do slikovnica. Kultura snova organizira niz kulturnih manifestacija pod skupnim nazivom Poezija na dlanu, Zagreb na dlanu, More na dlanu, Slavonija na dlanu, Dubrovnik na dlanu, te po prvi put ove godine Split na dlanu i Sarajevo na dlanu. U svom djelokrugu rada kultura snova pokrenula je i kazalište na dlanu, u kome se postavljaju poetske predstave te manje autorske predstave u malim prostorima, kafićima i sl. Cilj i zadaća ovog kazališta je doći publici na dlan, koja ima izravan kontakt sa akterima predstave. Kao što vam je poznato, znane su i zagrebačke večeri poezije, koje su do sada održane preko 200 puta. Istim nazivom urađena je i TV emisija, koja je svojim sadržajem i gostima davala posebnu notu poeziji i poetskom stvaralaštvu. Kultura snova kroz svoje programe izričito radi na očuvanju jezika i narječja, te veliku pažnju posvećuje mladim autorima. Kultura snova ima i svoj online radio, Radio Snova, koji isključivo emitira svoj program vezano za kulturu i dobru glazbu, te radi 24 sata, kojeg možete slušati klikom na link radiosnova.com. Za svaku organiziranu manifestaciju tiska se zajednička zbirka poezije. Super. Smijem se zbog toga, ja kad sam negdje ovako na tim večerima poezije, kad neko ovako počne čitati, meni postane dosadno. Sad sam ja malo htio vas dosaditi. Ja vas molim da se popustimo što više. Sutra je program u 16:30 u Mesničkoj, oni koji su bili u kulturnom centru Mesnička. Poslije toga ćemo se podijeliti u dva dijela, jednu grupu će voditi Vesna, jednu će grupu voditi Maja, jedni će ići ovdje u Cinkuš, a jedni ovdje u Stare krove gdje sinoć održava jutro poezije. Poslije toga ćemo se ponovo ovdje vratiti i tu će biti otvoren mikrofon, znači mogu govoriti poeziju, ne ovo iz zbirke, nego ono što hoćete, samo nemojte jako dugačku. A ono što je najvažnije, ćemo onda i podijeliti neke zahvalnice i naravno povelju za najbolju
pjesmu iz zbirke i ono što mi radimo na kraju sezone, dodjeljujemo povelju za najbolju knjigu koju je izdala Kultura Snova, i to ono što kažem za seniore i za, i one za mlade. Evo, toliko, nećemo dalje više pričat. Maja i Vesna će nastaviti kasnije voditi program, prozivat vas da govorite poeziju. A ja bih sada zamolio Dijanu. Dođe Dijana. Pjesma je inače pjesma o miru. Mnogi ste možda gledali, slušali, gledali. Radi se o Jalti Jalti. E sad je meni samo problem da li ću ja sa ti mikrofonom ili bez, možda... Stani pa ćeš probat. Čuje se, čuje. Pucaju stakla. E sad nemam pojma. Deca, ovo mi je prvi put. Dobila sam za glas. Ja uvijek tako nagovorim ljude. Sam negdje mjesta ima na svijetu kojem živimo mi. Još negdje sunca ima, gdje postoje još sni. A sad sanjari, neka cijeli ovaj svijet još ja u suncu, neka naša zemlja sva postane sretna, neka cijeli ovaj svijet zove. Seže do nas, još pravih ljudi ima, što vjeruju u spas. Neka cijeli ovaj svijet još ja u suncu. Da, morat ćemo jednu himnu onako. Ja obično u nastavku prvo pročitam
jednu pjesnikinju da dođe da pročita pjesmu, onda prepustim voditeljicama. Evo ja ću započeti, pa ćemo pozvati nas u našu gošću, poznatu pjesnikinju iz Skopja, Violeta Sekovska. Hvala bih samo da je nas gošćala, naši prijatelji Kulture Snova, već duže vrijeme se i znamo i surađujemo. I ja bih teo zamolio da ti otvoriš večeras ovo veće poezije, a vi djevojke kasnije nastavite. Ti blagodaram, Zdravko. Mnogo mi je milo što sam ovdje so vas. So Zdravko se poznavam povijek od 3 godine. A što bi kažala za toj čovjek? Osven deka je čovjek na 2 noze. Znajete, nije se rađame kako ljudje, novo tikot na životot stanuvame čovjek na 4 noze. A tokom Zdravko je onoj spoj koji go pravi među narodite. Spoj kako most go izdignuva, je izdignuva poezijata, pravi soživot, prijateljstvo, pravi ljubav među narodite. Tokom moje to združenje mu podaruva na Zdravko zlatna plaketa za ambasador na Balkanot. Zdravko bi sakala ova da go primiš. Ja se uistinu zahvaljujem. To je iznenađenje. Molim vas, u buduće koji budu dolazili, nemojte nositi više zahvalnice, počnemo raditi nešto. Hvala ti puno. Udužit ćemo se mi. Put probijam. Umjesto srca kamen je. Umjesto duše zmija je. Umjesto mira jat je. Umjesto ljubavi čemerna zima. U crnilo zavijena kroz strnje putevima od boli umrtveljena. Put probijam do bijelih kamenja da se približim. Duša oko mene trči kao staklo puca. Da progleda, traži svjetlost, raspuklo da sucida. Crninu odmotavam, komadić svile stavljam. Od stakla kapi život stvaram. Svaka crnina lik nosi. Dodirnut, nedodirnut, umrtveljn, oživljan, raskomadan ili cijeli. Život mi je sjenka, nebo sivo son. Ime mi je tuga, crnina domu. Vi blagodaram. Dobar večer još jednom. Prva nam stiže gošća iz Malezije, Rakija Hashim. Vesna Španić će prevađati. Hello everybody, it's nice meeting you all again, and I'm feeling very, very much like a family to this group. Thank you, and thank you for having me. Dobar dan, dobro večer. Vrlo sam radosna što sam ovdje s vama. Osjećam se kao da sam među svojom obitelji. Hvala vam puno. I'm going to read her a poem which is all in the anthology, which is called title Prayers for Aisha Lulu. And the story is is about a little girl, an orphan with a very chronic brain tumor,
and she was supposed to be from from Gaza. She was to be sent to Jerusalem Hospital, but nobody could accompany her. Her family were not allowed to go. So one woman volunteered. Pročitat ću vam pjesmu molitve za Išu Lu, koja se inače nalazi u antologiji knjige Mir s tobom Davose, koja govori o petogodišnjom siročetu djevojčici Aiši, koja je iz Gaze, koja je bila bolesna, bolovala od kroničnog tumora mozga i sukladno propisima nitko nije smio s njom ići u bolnicu u Jeruzalem i umrla je sama plačeći. And this is the ugliness of collective punishment. As much as I don't like what happened to the Israeli armies, the young fellas, many of them broke down with a mental disease, you know, due to the having been pressured. I also don't like this situation that happened to this 5-year-old. To je primjer situacije koju ja ne mogu podnijeti, koju ne volim. Meni isto tako žao i djece iz Izraela. Znači, to je pojam kolektivnog kažnjavanja koji se događa u svijetu i to jako teško podnosim. Okay. I'm going to read the poem now. Prayers for Aisha Lulu. Today, Aisha Lulu, 5 years old and orphaned from Gaza, died alone. Oh, the small matter. Nobody from her family allowed to follow her to hospital in Jerusalem because that's the rule of checkpoint armies of Zionists. Though Aisha Lulu was fighting for her life from a chronic brain tumor. Only an unknown woman allowed to accompany her for love and compassion for a small orphan who doesn't know anything about political games of the mighty and the powerful. That's the pinch of humanity shown to Aisha Lulu, the orphan from Gaza. And Aisha Lulu died, crying to the end of her life. Oh my, where is humanity? Where is humanity of the chosen ones? Prayers for Aisha Lulu. Maybe death is better for you, my angel. Molitve za Aisha Lulu. Danas je Aisha Lulu, petogodišnje siroče iz Gaze, umrla sama. Ah, mala mučenica. Nitko iz njezine obitelji nije s njom smio ići u bolnicu u Jeruzalemu. Takvi su propisi vojske cionista na kontrolnim točkama. Iako se Aisha Lulu borila za svoj život zbog kroničnog tumora na mozgu, samo je nepoznata žena smjela ići s njom. Iz ljubavi i suosjećanja prema malom siročetu, koja ništa ne zna, a žrtva je moćnih i snažnih. To je bijeda humanosti koju je vidjela Aisha Lulu, siroče iz Gaze. Aisha Lulu je umrla plačući do kraja njenog života. Oh, Bože moj, gdje je humanost odabranih? Alfa Tihak za Aisha Lulu, možda je smrt bolja za tebe, moja anđele. Thank you so much. Hvala.
Aleksandra Kostić i Milorad Kostić, Sarajevo. Baš me zanima kako vi velite, Kaj. Teško. Dobro večer, želim. Želim vas sve srdačno pozdraviti. Moja pjesma se zove Zagreb je simbol ljubavi. Zagreb nema isti poziv. Sadašnji trenutak hermetički zatvoren u kozmičkoj beskonačnosti želim, jer pripada samo meni. Prošlost i budućnost tebi ostavljam, Zagreb je simbol ljubavi. Ne pjevušim više, rođen u Zagrebu. Možda jer te nema više u gradu, da svojim osmijehom dotakneš sunce, Zagreb je simbol ljubavi. Nisam tužna zbog kraja, davno je bilo. Pisanje o sretnim ljubavima je jeftino, barem imam o čemu pisati. Zagreb je simbol ljubavi. Ne želim u neizvjesnost gdje je svaka ljubav usporediva s našom. Nostalgija me ne interesira više. Želim da ovaj čas u Zagrebu traje vječno, mada znam da ni zvijezde nisu trajne. Zagreb je simbol ljubavi. Hvala. Hvala lijepo organizatorima. Hvala svima vama. Neki put se dogodi da pjesnik ode. Nažalost, jedan nam je upravo i otišao. Moja je pjesma Bestežisti stihovi. Kada pjesnik ode, poželimo da nam se vrati. Kasno je. Postao je miljenik zvijezda. Tada izgovorimo njegovu posljednju pjesmu kao matru, kao molitvu tihu. Rano je. Do sore poezije dijeli nas ponoćni mrak. A onda poželimo da nam narastu krila, bijela, lijepa i meka labudova. Žalosno je. Labuđi pjev prepustio je nama. Mjesec se smiješi u svojoj divoti, ne čudi se našim zemaljskim dogodovštinama, svjetno je, oblak tamni zakloni mjesečinu. U duši je tjeskoba, ne vidim izlaz, jer njega nema, niti će ga biti. Sjajno je, to jutarnje rano sunce slobode. Pjesnik je sunce u dalekom svemiru, svjetlosne godine su njegove strofe, za nas je zvijezda u našim srcima, obožavanje. Pjesnik nije idol, nego pratilac vrlih planeta, vedi dan je njegov poklon koji je darovao svima u veselju, u tuzi. Radosno je to jutarnje umiveno bestežinskim stihovima. Hvala. Hvala lijepo, bili su nam to gosti iz Sarajeva. A sada neka nam se pripremi, odnosno prvi ovdje nastupa gospodin Neven Dužević, pjesnik, poeta, kantautor. Govori pjesmu, a neka se pripremi gospođa Ana Piršljin i Milena Zlateska. Neven Dužević. Nisam virova. Kad sam bio moli, nisam nikako moga virovat da ću bi stori dideća provio blodima četorat. I da je Niki reka da ako je did bio u rata, od tad se izvuka, da će unuk portit na neki front, jer da je to tako vode u ove krajeve. I da se već nije ničemu puno začudit. A jo sam somu gleda veliških očiju i ušiju, dok je borba s tipom provio se barbatado, to nima in nono, da je granica vajalo da bude ovo ode, a ne ono ode, i da su ovi goru učinili ovo i ono. A mista di su bili, nisu spominjali nikako. Nego bi tu samo okrenuli glovu, zafumali i zamučali i već ne bi govorili ništa ni da hi pitoš.
Nana bi mi onda rekla da ni njen pokojni otaca moj bižno ono ni provio šest godišćih, ni o Soči, ni o Galiciji. Jedina bi provio da je dobiš ovde za vapor i da bota nogon u guzicu i da je bi sritonča mora još po zemlji lavorat. Kad sam bi moli, nisam nikako moga virovat da ću mlojima provijat časve gre u rič rat. Ali nas tišnji. Život je poput zvijezde. Život je putnik, baš poput ljudi. Žuri i odmiče svojim tokom. Ono ga nosi bespućem svojim, lagano nestaje sa svojim rokom. Pale se i gase baflje što plante, sjajta dugo njegovim brutkom. Odrađenja traju i naprijed hrle, na kraju nestaju tek jednim trenutkom. Dotiču sfere svojega bitka, traži se u njem smisao dok traju i tad se zgusno umor pusti, pa se prepuste svojemu kraju. Život je naprosto tek tren u nizu, u kojem svjetli i tad se zgasi, trajanjem našim onih ko zvijezda, što svojim svjetlom nebo ukrasi. A onda negdje gore visoko, za zalog života lebdi u visu, treperavim sjajem kad kad se javi, tek onima što ga zaboravili nisu. Hvala. Milena Zlateska, Pula. Ja ću moju pjesmu iz zbirke Suha ruža pročitati na makedonskom. Suva ruža, nego kradeš zborot, nego kradeš pogledot, i srce to mi ukrade, dušata moja. Ružite vrace, ti se sušat od golemata ljubov. Što so mene? Koga će se zagubi, toj sjaj od tvojite oči. Neka žive, a mnema, slepa, bez pogled. I bez srce na život će bidam, bez moja ta duša. Samo da go počustvuvam, toj sjaj od tvojite oči i mirisot na suvata ruža. Hvala. Malo ćemo predahnuti uz glazbu. Dolazi nam Vladimir Georgev. Bog ljudi. Evo ja sam, prošle godine sam se počeo družiti sa pjesnicima malo intenzivnije. Bio sam u Rovinju i Puli i baš me ovoga... I na kraju sam nakon godinu dana završio u ovoj antologiji sa vama pjesnicima. Pitala me jedna moja prijateljica, veli, znam da pišeš tekstove, ali nisam znala da pišeš pjesme. Pa, u stvari, tekstovi su pjesme, jer uvijek prvo nastane pjesma koja onda ovoga, se uglazbi. Ne, zato ću ja sad prvo, ovo je kratka je pjesma, ja ću ju prvo izgovoriti kako je ona nastala i onda ću je odsvirati da vidite u stvari kako to, taj proces. Pjesma se zove Red vožnje. Gledajući sve u svemu, nas život je dobar. Netko živi kao zvijezda, a neko je klošar. Mišljenja su različita, ali u biti bliska. Vrijeme će se potruditi da postanu ista. Prebrzo mi putujemo, ne gledamo druge, nismo se ni smjestili, na kraju smo pruge. Eto, tak ide pjesma, sad ću ju pijati. Kao poezija, da. Gledajući sve u svemu, naš život je dobar. Netko živi kao zvijezda, netko kao klošar. Mišljenja su različita, a u biti bliska. Vrijeme će se potruditi
da postanu ista. Svi, svi smo mi putnici, za isto mjesto. Red vožnje slijedimo, raspoređeni jesmo. Prebrzo mi putujemo, ne gledamo druge. Nismo se ni smjestili, na kraju smo pruge. Nismo se ni smjestili, na kraju smo pruge. Nismo se ni smjestili, na kraju smo pruge. Evo, to je tako. Evo, još jedna. Tek toliko, ako neko se ne sjeća ovoga benda Plave trave zaborava, to je kruh. On je bio glavni kaubo. Kauto, kao glavni kaubo. Glavni kaubo, da. Jednu kaubo. Ima posle toga puno više, što mi je značajnije. Svirat ću vam jednu pjesmu koju sam snimio sa kanadskom kantautricom Jennifer Garrett. Pjesma se zove You Are The One, ali ću svirati na hrvatskom, ne? Pa ću malo miješati hrvatski. Jedno i drugo, ne? You are the one I've been trying to find for such a long, long, long time. You are the one I want to give all my love I've been hiding for years. You are the one for whom I keep all the good things of my life. You are the one I want to give all my love I've been hiding for you. Where can I begin to find words of love for someone like you? Wandering round on life's long highway, words of love can only be. You are the sun, you are my sunshine. You are my first morning light. You are my star, you are my mountain. You are my dream on a long, long night. Ti si ono što tražim ja, dugo, dugo godinama. Ti si ono kome čuvam sve, od života najbolje. Gdje da nađe netko kao ja, prave riječi za nekoga. Lutam svijetom, vidim, znam, ljubav je bezuvjetna. Kao sunce i sunčan dan, prva svjetlost jutarnja. Kao zvijezda blistava i planina visoka. You are the sun, you are my sunshine, you are my first morning light. You are my star, you are my mountain, you are my dream on a long, long night. You are the sun, you are my sunshine, you are my first morning light. You are my star, you are my mountain, you are my dream on a long, long night. You are my dream on a long, long night. Bravo, bravo, bravo. Ti si ono što tražim ja. Hvala, ljudi. Sad nam dolazi
glavna plesačica kulture snova, Vesna Španić. Ali neće plesati. Slika će. I neka se pripremi Antonija Budin i Luka Premer. I piše voćnu poeziju. Moćnu, moćnu. Je li mango ili naranđa da će? Sad ja pričati malo tužnu pjesmu i sad ne znam kako da se uzbi. Ja ću probati napraviti ozbiljnosti. U tvom životu mene više nema. Osim možda u tvom srcu. Ali ja to ne mogu znati dok te tražim ulicama gornjeg grada na kojem nikad zajedno bili nismo, osim u mojim mislima. Ja to ne mogu znati dok čekam grički tok da oglasi podne i mislima poletimo jedan drugome, baš kao onda, kad je jedan poljubac zauvijek s nama spojio život naše ljubavi. Hvala. Antonija Budim. Dobro večer svima. Dva vremena. Na zabeljenoj tihoj stazi ispod krošnje punih snijega dvije duše u noći stoje pod pahuljama na vrhu bijega. Prigušeno svjetlo petroleja obasjava lica na studenom zraku dok ih sve jače krasi rumen iznad svijeta u mrklome mraku. Gledaju se oči žarke, drugi tko god od zime bježi, ali njihova tijela ukućeno stoje dok im u njedrima vatra žeži. Riječi miruju s njima u magli, previše ih je da izlete. Ne znaju više za godine mnoge, svak je uzbuđen kao dijete. Prepoznaju se u jednoj noći dva vremena na vrhu grada, dva srca u jednoj duši, on i ona, nekad i sada. Luka Premer, kaj ima lima? Dobro večer. Tamna strana sjećanja. Rekli su mi, spali mračne pjesme, to ti je pročišćenje duše. Rekao sam im, ne vjerujem ja u to. Ali ipak, noćas je gorio plamen, mali plamen. U mojoj duši topio se papir pred lavinom crne boje i otpada u sitne komade pepela. Januar, februar, ako se ikad sretnemo, nestajalo je. Naslov po naslov, riječ po riječ, slovo po slovo. Baš kao što i ti nestade iz moga sjećanja i osjećanja. I noćas će zrak sobe biti lakši, još koji šav na srcu i slijedi novo svitanje. A kad zatanji plamen, zatomi žar, nakon tisuća noći i nakon tisuća svitanja, možda isprešam taj pepeo iz urne zakopanih misli i posložim ga stranicu po stranicu. Po stranicu i jedan naslov, tamna strana sjećanja. Hvala. Ovo je bio Luka Premer koji je počeo pisati davno kad je bio mlad. Sada vas molim da se pripremite za jedan par koji će pročitati svoju pjesmu, a ujedno je i spoj sevdaha i flaute. Sonja Kušec i Abdulah Bečirević Alija. Izvolite. Dobre večer. Ne znam koliko svi ovdje prisutni poznaju Zagreb. Podolje je jedna ulica koja spaja
grubo rečeno Ilicu sa Vinogradskom bolnicom i jedna od ulica mog djetinjstva. Nis Podolje. Djetinjstvo moje silazi iz Podolje sitnim, nespretnim koracima pokojne bake. Njene potpetice kljucaju asfalt, cipele su je smiješne, starinske. Djetinjstvo moje spušta se niz Podolje i ništa ne prepoznaje. Stare kuće skrivaju se kao posramljene u zaraslim vrtovima. Nove se blještave vile poput skupih kurvi nude prolaznicima. Spušta se djetinjstvo moje iz mrtvo Podolje sitnim, nesigurnim koracima. Ne čujem je. U sljepočicama kljuca tek spoznaja da to su sada moji koraci i da mi se iz trmini i starosti sve teže opirati. Pjesma Zagrebu, evo kako to gusanac. Od malenog grada iz doba Šenoje postao si velik širiti se ime. Od Griča i Gradeca preko puta Kaptola do Jelečić placa ti postade faca. Rodiše se kvartovi stotine i ima zasvjetli tvoja nebeska bjelina. Kad se tebe tiče i tvojega sjaja, tu bjelinu moram braniti do kraja. I tako ti rasteš, Zagrebe moj bijeli, i staro i mlado tebi se veseli. S tobom sam, moji grade, sada desetljeća, duboko sam zahvatio oba stoljeća. Ti postade lijep, čuda se događaju, progledao slijep u tvome sjaju. Thank you.
Ako ti se ne dopadne, baci je u oganje živi, nek izgori, nek se stvori u lug tamni pepo sivi. Nek izgori, nek se stvori u lug tamni pepo sivi. Iz tog luga i pepela na sred tvoga perivoja izniknut će crna gljiva, a zvaću je mržnja tvoja. Izniknut će crna gljiva, a zvaću je mržnja tvoja. Hvala. Hvala. Đurđica Marinić, Jukić Blaženka i Maja Tomas. Naša zmijica. Evo zmije, da vas davi. Na koji ću mikrofon? Dobro večer. Ja ću jednu seksualnu, ako može. Ne može slikat, ne može. Stavi odavde nekako. Ovo je super slik, ovo je baš fino. Je, ali moraju vidjeti. Sa strane nekako. Moraš da okreniti. Da vam pomogli malo. Spusti ga dola, sve znam. Ovo je trao koje ste čuli, ali to spusti. Spuči, spusti. Kaj? Nešam, ne tiži ti osvjetljeno. Meni izgleda prema svjetljeno. Zmajske vatre. Svemir se rasprsnuo u milijune sićušnih svjetova, potaknut čvrstim dodirima pohlepnih prstiju na mekim brežuljcima mog uzavrelog bića. Oglasih se dugim, drhtavim uzdahom, kad tople i mazne usne zamijeniše prste. Čula se razbudiše, slatki nektar poteče, pa ti se ovih oko tijela i dugo se ljulja smo zmajskim vatrenim dahom sprženi. Uzdahe tiše zamjenište grlani jecaji, izvučeni zna drhtavih utroba i svega stvarnog nesta, osim nas, ošinutih čustvima još nedoživljenim. Volim te, začukti šapat u trenu, kad i sama izgovori isto. Zadovoljni i umorni blago se spusti smo iz vajema zagrljaja u prostrano utočište sna, dok je svemir skupljao svoje pogubljene svjetove. Hvala. Bravo. Zagrepčani, ako vam je vruće, idite u Split na more. Tamo je osvježenje. Nećemo kopere uvući tamo. Ne morate, bez kopera i bez odjeće. Tamo... Nudi se. Mjesečina sjajan toči, u mojoj duši čuči tama. Ostavljaš mi u mislima svoje čudne tragove, a prelaziš uz put i tuđe tragove. Moj prijatelj je vjetar blavi, što priše mi slize s lica. Blago čume svojom tješi, donoseći pije ptica. Da se može preko vode, ka me snovi negdje vode, i na ništa sve se svode. Htjela bi ti puno reći, na žalini plavog mora, a bol u duši, još mi slama, u šutnji i sudama. Putarina u beskraju, i umrkloj tihoj noći, ne nadam se nekoj sreći. Svud je tamo oko mene, crni oblak prekrio je plavog mjeseca sjaj.
sve što smo htjeli da potraje, nestalo je poput vjetra. Dobro večer, Zagrebe, Split vas voli. San ili stvarnost? Kad želiš dobiti ono što ne možeš, kad želiš biti ono što nisi, kad se ruši tvoj svijet, a možda svijet samo u tvojoj glavi, kad, dotakni stvarnost za početak, a onda i živi. Stvarnost je ponekad ljepša i od najljepših snova. Živi svoju stvarnost, živi svoje snove. Hvala vam, sanjari. Sada ćemo malo u Slavoniju. Na redu nam je Amalija Ljubica Sedlaček, Rešetari. Nije tu? A onda Zrinko Kapetanić. On je tu. Zrinko, izvoli. Dobro večer svima. Baš kako treba, dodirneš me s neba, zimi, kad ne cvijeta, daleko od svijeta, dok pjeva crvena glavka kao proljeće travka, rastem u nejasnoći ljeta što će doći. U bujici ljetne matice otvorim sretne latice kao osmijeh u sunca, što žarom bunca. I primim rosu zore u srce veliko ko more, šire se latice u cvatu, žubore kukci sonatu. Drugih cvjetova bijes izazvao moje krijes, i prolaznik stane mirisom obmane. I dok gledah Boga, u čudu dodira tvoga, slutim svu kratkoću, da ubiješ me noću. Da li nam je ovdje Dražana Ina Kelava? A isto, isto se vidit će. Dražana Ina Kelava, da li je tu? Mirjana Majić? Aha, tamo, da, izvolite. Mirjana Majić, izvolite. Može da odbija, da. Pa da, ali ovoga, ljudima ide u oči, tamo ih najviše. E pa da, dobro, da, tamo, da, da. E to, da odbija. Da, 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 da. Ali okreni ga malo prema njoj. Ja ću svoju pjesmu isto čitati na makedonskom jeziku. Počeo sam Makedonka. Nemoj da zaboraviš. Jednaš koga nema da me bide, nemoj da zaboraviš. Nemoj da zaboraviš našu taj ljubav. Sjećavaj se, ne ubavite momenti, minati s omena. Sjećavaj se, mili, samo nemoj da živeš u minatoto. Minatoto uvoja psihički. Nikoga ne je docno za ignjinata, će živjamo tvojite sećavanja, sećavanja ta bleda. Samo ako ljubota ne bi bila dovoljno silna. Znam, naše to vreme polekad si odi i svesna sam da kak je zaminam. Ej, samo koga bi znajela, den, mjesec i godina, i ti napravila nezaboraven provod. Živeš za ignjinata, ne žali za, minut, za minato to. A sepaj, ne zaboravaj našu ta ljubav. Hvala. Đorđe Sarančaj. Barna, ti si poslije. Dobar večer. Svi smo bili u ovom objektu, pa to će biti jedno sjećanje. Sve vas lijepo pozdravljam i želim ugodno večer. Zipka. Zipka, mala drevena, s žotem i crlenem i belem i ružicami na kinčena i na štimana. Na malom uvanku šeku pospana glavica spi i preveć si lepe senje želi. Al neke gadnoga senjal, male još pospane i očice razvejal, i vica se zbudil,
više ne mogel spati, pak je bečanjem svoju mamu štel zvati. Došla je mama, kaj bo maloga Ivico zivala, zivala, zivala. Morti kak zaspe, a ona bo štruklje delala i potem dvora zmetala. Zipka moja, tak mi znaš lepo Ivico zibati, a mene pustiti delati. Zipke su za sve vredne mame, za malo decu u nje blaženo spati i senje senjati. Zipka, moja mala zipka drevena. Hvala lijepa. Borna Kekić. Hvala. Katica Tomek, pripremi se. Dobro večer, Zagrebe. Daljine su plavetne, oblaci kapiće, tio su svakoga dana. Kiši kad liju, to tišine zbore svojim jezikom. Tržnice i neboderi, krovitno se čežnjama krcati. Ne traže me dalje. U ovim ulicama zagrebačkim ostala je odvajna tijeka snova izgubljeni. U nekom sutonu ljetnom još bubre sjemenke slutni neki. I ponekad niknu ko pupoljak nepoznati. Zagrebačke zore, zagrebačke večere neoskim svjetljima napičene. To ovaj grad golubova i ljubavi rasuti po parkovima. Priča priču samo sebi. A neki samotni starac tiho kopa po smeću dok ljudi prolaze. Pogledom tako nježnim, pogledom tako nježnim, pogledom tako slatkim, pogledom tako istinskim i tako hrabrim. Gledala si me, samo ti, kao koncem niti, pleteš osmijeh koji se vrati. Samo budi sretna, u glavi presretna, jer ja želim samo to, a riječi ne govori to. Jer ti si samo ti i nitko drugi neće biti, niti mi u mislima postojati, jer ne znam što reći, ali ljubav od mene ćeš teći i za kraj volim te i ti to dobro znaj. Hvala. Bravo! Hvala Borna. Sad vam je na redu Marijana Kunjas. A neka se pripremi Ljiljana Vukoja Grkić i gospodin Branko, čije prezime smo vježbali, Praten Gazer, Ljiljana, Marijana, izvoli. Nevidljiva, mene više nema u krošnjama zelenim da oči malo odmoriš. Nisam ni lahor blagi da umorno ti lice milujem i kaplice znoja osušim, usparim i bez tuča. Ni mrak više nisam što zvijesti krade sjaj da ti pute osvjetli. Nisam ti više ni prepreka na putu što je zaobilaziš da se nas potakneš. Sada sam samo nevidljivi leptir što te u nečujne letu prati da ne zalutaš. Ljiljana Vukoja Grgić, tu je. Znači, ja nisam Juda. Ne boj se. Ja nisam Juda, koji će te izdati poljupce Musana, svjetini predati da razapnu ti ime. Prljavim jezikom po tebi blude, rukama gnječe ti srce, razvlače po ulicama. Ne boj se, ja sam tvoje svjetlo, tvoja tišina, tvoje utočište, tvoj hram gdje svaka molitva uslišana ti je. Ruka ruci pružena, svaki tvoj prst ja ljubim,
Ne boj se, otvori se. Stranice tvoje knjige nikada trgati neću. I ti moja si svjetlost, moja tišina, moje utočište, rame na koje ću glavu nasloniti, duši mojoj, raj si sanjani. Gospodin Branko. A da pomaknete mikrofon malo više straga. Pa ja ću probati kao i većina, reći prvo dobrovečer Zagrebe iz vama uvijek prijateljskog Hrvatskog Zagorja. Drugo, pjesma je na kajkavskom, a budući da vidim da Zagrebčani sve više vježbaju kajkavski, ako ništa drugo idemo delat. Moja pjesma naziva je Navek tim, a svatko nek zamisli o kome govorim. Moram pojiti, ali je teško. Rekel bi ti, ali se mučim, navek bom te imal rad, srcu za te ljubav nosim. Zmislil se bom navek tega, da me ne bo blizu tebe, da bom lunjal i kak duh, a živel bom tam pred nebe. Rad te imam, vsi to znaju, skriti to jaz niti nečem. To ne vidiš, niti te briga, a ja vehnem, tihe vehnem. Rad bi večal i vsim rekel, ja sem samo mali človek, spremim me nikdo nebo, ostal bom ja takav navik. Bilo s tebe ili bez tebe, najljepša si uspomena, ljubav srcem doživljena, moja si za sam vremena. Mira Marković Mikoć i Tatjana Basar iz Karlovca stižu. Dobro večer. Ja ću vam pročitati i pišem na brajskom. Staro hrvatsko pismo. Jive. Daj, ško mi, Ive, pa ki ti je vrak? Na veke neka jambraš, ni dati ni prav. Tršću ti ni za volju tršće, išće slugu, a ne gospodara. Livadi, livadi, sa živicom bi se pravdala. Ma ki ti je vrak? Po hiži na veke nekaj kričiš. Ni pri stolu ti ni prav. I pri stolu bih htil na veke, na veke pečenku. A ne, Ive, ne. Za pečenku moraš dobro delat. Marek, iz hiže bom vušal. Tam da znaš, dole v podrumi privajiti. Prosiću lipo, nemojte me iskati, jer me ne bute ni privajiti našli. Ja bom otišal v birtiji pri Juri. Vravu te vušal. Ki ti je vrak? Tak da znaš, sad ti bom povila. Od jutri v birtiji delat bom bila. Tak da znaš, stari bedak, kam god boš vušel, nikam ne boš prešel, boš došel svojoj bari. Tatjana Basar. Mladen Crnković neka se pripremi. Dobro večer, pjesnici. Vi koji imate dugogodišnje veze, sigurno ste se bar jednom pitali ko će prvi među zvijezde, vi ili vaš partner.
Evo što ja mislim. Ako odem prije tebe, ako odem prije tebe, ako moje srce stane, nemoj plakat, samo sanjaj. Naše sjene na proplanku, naše usne na izvoru, naš grleni smijeh u sobi. Kada smijeh u oblak ode, kada usne odvoje se, kada sjene razdvoje se, tada traži, pa ćeš naći jednu dragu, usamljenu, pa je mazi i miluje, neka tvoje ruke rade, neka tvoje usne ljube, nek se tvoje oči smiju, jer to smiju, jer to smiju. Dobar večer, Zagrebe, evo. Pozdrav svim iz svih gradova. Još jedna zagrebačka pjesma. Zagrebačke ljepote. U Zagrebu ja živim, to je moj rodni grad. Uvijek mu se iz početka divim, jer lijep je on i mlad. Bar se ja osjećam mlad u njemu, koliko god da on ima let. Kada njegovim ulicama hodam, sve mi je za 10, a ne samo za 5. Puno lijepih mjesta, što ne može u ovom pjesmu da stane. Dođite mi u Zagreb, ako još niste, i posvetite njegovom ljepota svoje dane. Hvala vam svi. Pozdrav sam vam. Malo ćemo zasvirati uz Nevena. Sutra ću ozeti jedan barski stolac. Učiš vladom, diga te, njegu malo podigniš. Ovo ste već imali svi na YouTube-u danas, znači da ste još nam uživati. Thank you.
da sam imao kriva. Od danas je gužva ispod svjetljena i zato nema nego vremena. Danas je gužva ispod svjetljena i zato nema nema vremena. Farvel, farvel, do drugog susreta, do drugog susreta. Ulica nam Zagreba, oh farvel. Ona kaže, gdje smo sve mogli biti, da neće nika ne lore, prestane mi sloviti. Al danas je opet gužva, gužva ispod smjena. Izgleda, dragi ljudi, neće biti vremena. Farvel, farvel, do drugog susreta. Farvel, na ulicama Zagreba. Draga Farwell. Hvala, hvala. Hvala Nevenu. Večeras nam je pjevala, a sad će nam i pročitati pjesmu gospođa Dijana Pilje. Neka se pripreme Nevenka Lang i Nadica Kološa. Nema Nevenke. Nadica Kološa, tu sama. Katarina Knezović. Svaku večer ja stanem na prozor i promatram nebo. I tako je nastala ova pjesma Suton nad Trešnjom. Već dusi blude nebom modrim, noseći tame duge skute, pripremaju se da vas grabe i odvedu na grešne pute. Duhovi tamu, sjenke što plaše. Jel se čuje ili ne? Ne, e sad se čuje. Dobro. E sad se čuje. Suton na Trešnjevkom. Već dusi blude nebom modrim, noseći tame duge skute. Pripremaju se da vas grabe i odvedu na grešne pute. Duhovi tame, sjenke što plaše, urlici noćnoga će znuča, kad horde prokletije hjezde, sve do na domak prvog sunca. Trešnjevka lagano u san tone. Cvrkuću negdje noćne ptice, čuju se zvukovi sa ceste, a ja ih pijem nehotice. Nadica Kološa. Dobar večer svima. Roža bela. Precvela je roža bela. Precvela je roža bela i na mladost mi diši. Latice su kak spomenki, vujne mladenački sni. Senjala sam dugu mladost, ku latice ove bele. Na vetru se dene ziblu, a zutra već buju zvele. Rožo bela, mirišeća, kradni si još jedan den. I špinči se s tum lepotum, življenje je kraltik sen. Katarina Knezović. K
etiketi. Dobroveče svima. Sreća. Budi sretan danas, jer sreća ne poznaje sutra. U našoj posvijesti čuči sreća manja ili veća. Potrudi se biti sretan. Sreća je bogatstvo kojeg nismo svjesni, jer smo zbog sitnica bijesni. Pogledaj dublje u biće svoje, tu rješenja za sreću postoje. Budi sretan takav kakav jesi, budi sretan bez razloga, te iznenadi sebe koliko je sreće u tebi. Sreća je u duši i sa dušom spava. Probudi je, nek u tvom životu živi, ako je ne probudiš, nikoga ne krivi. Sreća je ljubav, a ljubav je život. Hvala. Branka Čmarec. Može, može, šte daju bezičnički. Treba mi dizalica, može i ovdje. Daju, daću ti štef tamo ovoga. Dobro. Jedva. Hvala. Dobro večer. Pjesma je posvećena Mariji Jurić Zagorki, koja zaslužuje pjesmu jednako kao i Zagreb. Malo je tužna, takav je bio njen život. Kamen na cesti, krik se strašni, mislima lomi, duša željna, daljinama hrdovi, usamljena krka, samo na cesti, ko pregažen cvijet u oluji. Gorka joj sudba, ni disati ne da, slane suze ispiru ožike što peku, uspomene nemilosrdne, baš nikada ne bljede. Olovni su snovi, aleti strašne vrebaju iz mraka, a djetinje srce puno stretnje, te komadić sreće sanja. Kotrlja se odbačeno kao kamen na cesti, spasonosnom rijekom samo stihovi teku. Za izgubljenu radost zar još ima nada. Štefanija Ludvig. Neka se pripremi Bogdan Bunić. Dobro večer svima. Povratak. Promijenila sam se. Zato ti i pišem. Kada dolaziš k meni na novorođenoj, upali svjetlo na okni srca moga. Pokaži mi svoju žeć, koju do sad nisam osjetila, pa nek se živom duha ljubav zamiriše. Šapni mi nešto nježno na uho, odpali iskre ljubavi. Polupcem vrelim, jer ja te cijelim bićem na drugi način sada želim. Na novo, u harmoniji, u rukama zapletenim, u ritmu tanga zaplesat ćemo. Razveseliti tužni oblak na nebu. Osim nogama milovat ćemo bisernu rosu pod jetelima. Vrati mi se, slušaj što ti slova govore. Osjeti kako naša srca žuve i čekaju nove snove. S ljubavlju te očekujem. Bogdan Bunić. Sanjari, dečevo Zagreb poezijom diše. Sigurno većina od nas već u duši piše neke nove rime. Zagreb na dlanu, neka se zabilježi, druženje naše večeras tako ima ime. Da se družimo i dogodine u što većem broju, Zagreb i sanjari neka slave poeziju svoju.
poezija sanjari znam, u nama je svima, pa je red da Zagreb večeri poezije ima. Govorimo poeziju, neka se čuje, stihovi neka teku kao Sava, radost Zagrebom neka se širi, znam da se nikom noćas ne spava. Nadahnuće i inspiraciju prijatelje želim vam svima, pamtimo druženja i radujemo se nekim novim mladim pjesmicima. Hvala. Na redu nam je Jasmina Burek, a neka se pripremi Janica Šterc i Zvonko Rudelić. Mislim da nije Rudelić. K. Rudelić. Je tu Zvonko? Bio je malo. Je li nam tu Jasmina? Nije. Janica Šterc. Evo je, ali Janica. Zvonka nema, Kudelić, ispričavam se. Vera Antolić. A šta je sa ovom gospođom Burek, bila je tu? Na picu stranu. Tuk je Sava tiho kroz ranicu i druga, ne čuješ joj romor. Osjetiš samo hladni lakor, što s hladne vode mili ravnicom, dok odzvanja pjesma, oj Savice, tija vodoladna. Mi posadci, čim progledamo i dok odrastamo, obrise Zagrebačke gore i na njima Medvedgrad gledamo. Vuče nas nešto tamo, tamo ispod planine ima grad, što tu stoje od davnina. Priče o Griču, o Kaptolu, o krvavom mostu do nas su tu u Posavinu došli. Mali dječak Stjepan Radić jednog je dana iz sela Trebarjeva krenuo kod svog brata Antuna, koji je već ranije otišao na školovanje. Otišao je u bijelim, lanjenim posavskim gaćama na vozu sjena, što ga je susjed vozio prodati na Zagrebačko sajmište u Hanslovoj ulici. Putovali su po mrkloj noći u koloni voz za vozom, cestom uzvodno kraj Save do Zagreba. Ja sam iz Posavine na školovanje u Zagreb otišla u putničkom vlaku kao mala, držeći se majčinih skuta i čvrsto stišćući ruku, dok mi je dušom i tijelom prolazila neka radost od neizvjesnosti, ali i strah i jeza, ma kako ću bez tebe, mama i tata, u tom velikom gradu, sama samcata. Naši posavci Antun i Stjepan Radić velikim su slovima i neizbrisivom tintom u pisanju u hrvatsku povijest i srca nas posavaca i svih Hrvata. Ja, posavčica Janica, pravo sam izučila, slikati naučila, u Zagrebu život izgradila, ali i danas mi duša, nekad tužna, nekad sretna, tu kraj Save između Martinske Vesi, mog rodnog sela i Zagreba luta. Dobro večer. Netko živi, netko ne. Sunčana svjetlost je vrijeme ustajanja. A tako je hladno, tvrdo, nestvarno svjetlo. Prevrnutim suncem plovi. Netko živi, netko ne. Sjećam se imena koje je pripadalo mojoj majci. Otac je otišao u postelju, srce probodi na dimnjaku. Netko živi, netko ne. Plačem za korijenima, dok nastrani makovi kao uzde razuzdane gutaju salaš. Netko se smije, netko plače. Netko živi, netko ne. Ne čujem otkucaje, amputirano srca, ljudi i pored. Živi, a ipak mrtvi. Netko živi, netko ne. Hvala.
Da li nam je ovdje Budin Antonija? Budim? Izvoli. Ne, greška. Ništa. Vesna Škrlin. Tu sam. Fran Vajlić, neka se pripremi. Svjetlo kraj uzglavlja. Pustit ću svjetlo kraj uzglavlja da gori. Možda mi snovi postanu jasni. I ova tišina kroz mene što zbori u stihove sljubljena, sat ovaj kasnije. Kroz noću tamu kad stopama zvijezda mašta na umi do beskreja poči, kad žudnja polete iz svoga gnjezda, spremno će lampa bodriti oči. Nevjer u meni natjeraće ruke da iscijede misli što vriju kroz vene, a jedini svjedoci te slatke muke biće na zidu zalutale sjene. I dok se iz duše slijevaju riječi, umorno tijelo hrabro se bori. Kad rodi se pjesma, usmiraj ću leći. A svjetlo kraj uzglavlja, nek samo gori. Hvala. Dobro večer svima. Kaj? Ne, ja sam iz Zagreba. Dobro, ljubljeni Zagreb. Građevinari grade zgrade do neba i bacaju cement tamo gdje ne treba. I u zadnje vrijeme grade dosta često. Pretvaraju Zagreb u neko drugo mjesto. Nema više cvijeća, ni veselih ptica. Ni sunca usred raskopanih ulica. Zvuk dječjeg osmijeha s igrališta zamijenili su bageri s gradilišta. Ona stara, krhka, zelena livada danas je puna nebodera iz grada. Ove ruševine su postale sada tek sjena mog voljenog Zagreba grada. Hvala. Snježana Delać iz Popovače. Neka se pripremi Boris Simeoni i Vedran Strmečki. Dobro večer. Burger. Tak lepo je čuti taj zagrebečki kaj. Tak lepo je čuti da nekaj ne bom, da nigdar ne muš i da navek muš. Tak lepo je čuti da purger ti vele. Oni z daleka misle da uvreda to je. Purger biti čast je velika. Tak moreš svima povedati da tri generacije tvoje u Zagrebu su se rodile. Boris. Boris. Simeoni. Simeoni. Zagrebačka, pregazit ćemo samo do gornjega grada, nije problem što danas kiša pada. Kiša brani ruka tvoja, romor kiše, korake nam broji, još malo do Lotrščaka, pričaš mi o gradu, uspomene svoje, kao da ih mnogo ima, a ja samo šutim. Trg Svetoga Marka sada se smije i u kiši krov mu sjaji. Otkuca i sata, godine nam broje pod starim krovovima,
kiša rominja i dalje, pričaš mi o gradu, uspomene svoje. I tako pjesma od lanterne krene, štrosom do Vatrščaka i tamo gucla na klupi, stubama do Trga Ivana, tamo se i gospod Ferdo zavto špinči, još malo preko Europskog trga, Šenova se vidi. Sve se to nekad i sad u tvojoj priči stvori. Još ću ga malo Ilicom, pa kroz Dežmanov prolaz, na Tuškanac, kraj Frica na Gvozd. Kako se sve to u sjećanju skupi, priča o Zagrebu nikad dosta. Vedran Strmečki dolazi nam iz Bilja. Dobro večer. Balkon. Jutro iza zvijezda. Balkon. Ispod. Jutro iza zvijezda, balkon, ispod prodavači povrća. Hladnoća, neiskrena lica, nevjerica. U tom kaosu glasova žena, iznošenog osmijeha, sudbinom spoticana, pred kraj vijeka trajanja, pogled moje privukla. Zajedno u svijetu nismo stvoreni za nijanse. Putevi bez stajanja, popločeni koracima u nastajanju nas. Tražimo neko znamenje. Noć se dotjerala, zaplesala okolinom, tišina preuzela uloge, osluškujući poglede u odlasku. Nestajanje. Hvala. Boris Stanković i gospođa Ana Stanković. Hoće nam nešto zapjevati. Neka se pripremi Marica Zagorec i Zdenka Mlinar. Ona je lijepo pisao bolje. Prvo čatko će dati pjesmu. Veće svima. Pjesma se zove Odijelo. Nova koža koju sam kupio i koju na sebe navlačim, kako bih se zavaro, kako bih zavaro druge. Dojam kojem težim, za kojem po potrebi polazim, dolazi s njim u paketu kao sjena. I ovo koje se sjaji na meni, odbacit ću ponovno, za svake oči svijeta nosit ću novo, za svaku prigodu posjedovati drugo. Za svakog ću se svlačiti, oblačiti, mijenjati, lutku u izlogu izigravati. Biti politički korektan, ničiji ukus trštine neću uvrijediti. Svekoliko današnjica to od nas zahtjeva. Bezličnu prilagodljivost kako bismo izgubili sebe. Govore nam oni snalažljivi, odijelo čini čovjeka. U našem nestalnom svijetu parade i kiča. Kako možeš jedna zapio pjesmu? Prvo bih htjela reći nešto. Ja sam jako ponosna na svog supruga i sretni smo što smo ovdje s vama, evo po prvi put. Kad je krenuo pisati, to je bio veliki šok, opa, šta je to došlo iz njega. I onda jedna, druga, treća, može izdati, ja mislim, i pet knjiga. Tako da, jako sam sretna i ponosna na njega. Bravo. Ovo nije bilo na tebe. A ja sam još ponosna na nju. Respekt svim ženama. Ja nisam trebala danas pjevati, ali kad čujem da drugi pjevaju, onda ja isto mikrofon, moram ja nešto, mikrofon, moram. Eto onda jedna meni najdraža Međimurska. Dej mi Bože i oči sokolove, i šćer tomu perjela budovo, dej
budovo, kaj preletel čre široko morje i poljubio drago srce moje, kaj preletel čre široko morje i poljubio drago srce moje, ti si meni po sredini srca, kak črljeni javor i koščica, ma ti si meni po sredini srca, kak črljeni javor i koščica. Во мені є серце ж це здертало, кай да се є о тебе гібало. Во мені є серце ж це здертало, кай да се є о тебе гібало. Kaj da se je od tebe gibalo. Bravo. Bravo. Jako ponosno na ženo. Hvala vam lijepo. Marica Zagorec. Dobro večer svima. Ovu pjesmu ja sam napisala dok sam bila na rehabilitaciji u Toplicama, a namijenila sam je svom suprugu za imendan. Tebi za imendan. Dan je tumoran. U sobi hotela sjedim sama. Nebo plače kišnim suzama. Oblaci nisko klize, sunce se skrilo. Vjetar lagano puše, cijeli dan me vani nije bilo. Tvoj je imendan danas, ja ne mogu doći. Otvori prozor prije nego kreneš leći. U šapatu vjetra i žuboru vode koja me liječi u zagorskoj mnervi, čućeš i osjetiti moje riječi pune čežnje i želje da mi još dugo, dugo živiš u zdravlju i radosti. Zdenka Mlinar i neka se pripremi Slavica Lončarić. Ima li još netko da nismo prozvali? Ja nisam kajkavka, ali volim delati i učiti, jer nikad nije kasno. Čemu je smijeh? Riklo je Bandićeva stranka. Da bada. Zagreb i ja. Zagreb je mene kak dišeće i toplo materino krilo. Očinske duše i srca mehka, tero je svakomu milo. Grad je on, teri zna ljubiti i teri mu je svaki gost prijatelj. Reče i gospodu i selaku i bedaku, dobro si mi došel. Eto, zaradi toga pesme mu pišem, žnev se plačem, veselim. Bogatašica i sirotica
grešnica i svetica, negva biti želim. I tak imam u se rada, moj Zagreb i ja, nek to svaki zna. Joga, kaki pradedi moji, z ljubavi vsrdašce mečem, odu mu pevam, za njega, amen, na kraju molitve rečem. Druge teme. Koliko dana tako prolazi mimo tebe, kao zadnji vlak u kasnoj noći. Vjerujem, nije lako. Ponekad lažeš sebe, a ipak znaš da sve će proći. A život često mijenja sve i kad ne želiš promjene, sobom nosi druge teme. Tek tada shvatiš koliko daš, a koliko sebi ostavljaš kad brod života loše krene. Obično tad je kasno za neke nove snove, da zbrišeš trajno svoju tugu. Tek tada vidiš jasno, tvoj brod već davno tone, a ti bi, eto, pjesmu drugu. Mene nije Zdravko zaboravio, on je mene spakirao u Maribor, naime na 7. Međunarodni festival erotske poezije koji je odložen. Klupa. U svakoj zemlji jedan grad. U gradu park. U parku klupa. Na klupi dvoje koji se vole. Ne pitaš za nas. Zar zaboravljaš nas, sanjare? Čiji snovi cvile kao tramvaj na skretnicama, stisnuti u pretjesne kalupe i bolnim suzama priljevamo nasip. Mutna je sad tvoja bistrina kojom se nekad hvalila Sava i zore više ne mirišu na bajadere. Na rameno istoka kao nekada, kad si imao milosti za žene s kratkim noktima i pjesnike što stihovima plaću. Tvoje naručje sad škrto za nas. Zar te ne dira što mladost nosi pelinu grlu i upravo polazi s kolodvora, što tužan sljemenski vjetar suši usamljene pidžame plave kao bol. Što poput gladnih golubova kljucamo krhotine trgova, tražeći mrvice tvoje ljubavi. Što ti se dogodilo, grade? Zar se ne sjećaš dlanova starog postolara, čim si nas rukama milovao, dok smo iz pukotina tvojih ulica vukli duhove prošlosti za rukave, za još jednu priču o tebi. I još te čekamo da izvučeš staru singericu, da prišiješ veki pamuk bijelih oblaka na ovo tmurno nebo. Od tvoje hladnoće škripe nam kosti poput starog bakinog ormara u kojem je čuvala svoju šestinsku nošnju. Nitko više ne pita za nju. Ni ti, moj Zagrebe, više ne pitaš za nas. Hvala. Sjedim kraj njega, on šuti. Kamen je i nema suze. Klupa je hladna i nema šetača, ali kao da mi ipak dio tuge uze.
Zmija u kosi osvetnice, dok buktinje iz očiju gore, duša piše osmrtnice, u nadi za boljim, a sve je gore. Pričam u priču o jednom snu, jednoj javi u mojoj glavi, spominjem ljubav usnulu, a on, kao da sluša, bar tako se pravi. Grad je raširio svoja krila, svjetla se negdje pale i gase, a ja bih najradije ptica bila, al nemam dva krila da me spase. Bio si davno moje drugo krilo za let, al nestade sve u jednom danu, sad je samo stvarnost, taj pogled u nedogled, pored Matoša, na grad, na Zagreb kao na dlanu. A on i dalje njemo šuti, ali kao da sve moje tajne zna, izgleda kao da sluti, da nada umire posljednja. Nije mi rekao niti riječ, a meni je već lakše bilo, šutio je samo, ali bio je tu i kao da mi je podario krilo. Sad mogu i ja dalje u noć i u te nebeske visine, sve dok traje ova noć, dok svjetla ne ubiju tmine. I pružam ruku gradu u daljini i živim svoj san o letu u nebeskoj visini. Hvala. Bravo. Gospodin Zdravko Odočić. Da li smo slučajno nekoga zaboravili, odnosno da li ja slučajno nekoga nisam stavio na spisak? Dobro, sve tu. Neka se pripremi naš glazbenik, poslije mene ću svirat malo. Hvala vam što ste izdržali, a ovo je se stvarno ispričao zbog ovoj stolice, da vam sad pričam priču, dugo bi trebalo. Vidimo se sutra u 16:30 u Mesničkoj. Ko ne zna, to je ovom ulicom skroz do kraja. A kad dođete tamo, onda ćemo dalje i zajedno, nećete moći zalutati. A opet se najveće ovdje sastavimo. Otvoren je mikrofon, znači možete govoriti poeziju koju želite, pa čak i oni koji nisu u zbirci. I to je to. Izvoli. A pjesma? Samo malo. Evo, direkt autobusom iz Švicarske, Ana Kristin. Ja naplavim za nju, sad je stigla. Mi ćemo biti fair, kako si ti dugo putovala, pa ćemo te saslušat. Hoćeš sada odmah ili ćeš poslije ovog glazbenog broja? Znači, još ćemo Ana onda čuti. Pogledom snenim na svijet gledaju, oči im suze kad ih pitaju. Otkud osmije, volja da se živi, bez oca rastu, uz majku se svili. S gorkom sudbinom živjet nije lako, prazninu boli samo oni znaju,
Mijenjal bi prošlost, ali nije dano, sudbina je skrojena baš tako. Kakva su im jutra, kakvi su im dani, kakve su im noći i rođendani. Sirotani to najbolje znaju, o tom šute, puno ne pričaju. Snovi su im isti svaku noć, žive u nadi, tuga će proći. Osjećaj svoje vješto kriju, u duši su tužni, iako se sumnju. Sam se sanja, srce ocu vuče, sam se sanja jutrom da se budi, sam se sanja jer krv mi je voda, djeci bez oca, teško ljudi. Malo treba malo uvod, ali oni koji su bili u Splitu, na Splitu, na Dlanu, ako se ćete, ne, ve, tva, Nenad Vetma je pjevao sve njezine pjesme. E, tako da, ma više ja. Ne slušajte, što će sutra reći. Onaj ko hoće otići još na neku piće, naravno svako sebi plaća, u Mesničkoj, u kulturnom centru Mesničkoj u 12, tamo ću sad i ja krenuti. Laku noć. Cepet. Evo, Branka ide. Ne vjerujem.